živjeti i preživjeti treba, do 2014. Treba godine. Samo, želim reći koliko je dobro što ulazimo u Europsku uniju, što ćemo moći konzumirati ta sredstva. Moje ministarstvo vrlo ozbiljno radi na tome da pripremimo projekte, programiramo razvoj poduzetništva za europski proračun od 2014-2020. i da izvučemo što više sredstava. Do tada, naravno, će ta glavnija sredstava ići iz državnog proračuna. Ja sam uvjeren da će ove sve mjere dati neki rezultat. Po prvi put smo postavili jasan cilj iz ovog programa. Znači, točno se kvantificiralo šta očekujemo sa ovim programom, sa tih 370 milijuna kuna. I uvjerenje da ćemo u 3 godine to ulaganje, ja to shvaćam kao ulaganje, ne kao pomoć, nego kao ulaganje, da će se to vratiti. Kad već spominjete proračun, poduzetnici jedini pune proračun, nitko drugi, svi drugi su na proračunskoj strani rashoda, kaže Hrvoje Marušić, predsjednik Hrvatske udruge poslodavaca Dalmacije. Pogledajmo njegovu izjavu pa se vraćamo onda odmah u studiju. Poduzetnici jedini pune proračun. Niko drugi ne puni u ovoj zemlji proračun osim poduzetnika. Svi drugi su na proračunskoj strani rashoda, pa i gospoda u ministarstvima. Prema tome, poduzetniku treba omogućiti da radi. Poduzetniku treba omogućiti da radi ne samo zbog njega, nego zbog radnika koje zapošljava, zbog prihodovne strane proračuna koju puni i zbog toga da bi nam svima skupa bilo bolje. Neisplata plaća, neisplata doprinosa tretira se kao nedjelo i ja se s tim potpuno slažem. Radnik koji je odradio svoj mjesec, on zato adekvatno mora biti nagrađen. Kod nas je jedino problem što su plaće male, a cijena rada je previsoka. Dakle, nameti na plaću su toliko veliki da jednostavno kad poslodavac u brutu isplati veliku plaću, radniku od toga dođe malo. To je opet problem gospodina Marasa, prvog potpredsjednika, kako on sebe voli zvat, ministra Čačića, i vlade koja je sada tu, od koje smo mi uistinu očekivali da smanji porezne namete, da smanji namete na rad, da pokrene investicijski ciklus, jer jedino na prihodovnoj strani, ukoliko se poradi, mi imamo nekakve šanse. Samo smanjivanje rashoda, smanjivanje plaća, štednje i tako dalje, to vodi u dodatnu recesiju i depresiju, nikako u izlaz iz krize. Nadamo se da će ministar Maras uz potporu vlade pronaći način da riješimo krucijalne probleme u obrtništvu. U prvom redu da se da poticaj, nekakav vjetar u leđa onima koji su poslovali u neprilikama, ne svojom krivicom, nego znamo iz bezbroj razloga, to je dugovanja, prebijanje, naplate. Ja osobno nadam se da će novim zakonom o obrtu biti izmijenjena ona teška i ružna klauzula koja obrtnike stavlja u neravnopravan položaj sa ostalim gospodarstvenicima. To jest, oni odgovaraju vlastitom imovinom za cjelokupno svoje poslovanje, znači ne smiju se upustiti rizik, ne smiju kalkulirati, ne smiju ništa, nego igrati baš ono ziheraški na sigurno, a to im sigurno smanjuje i mogućnost konkurencije i mogućnost napredovanja u poslu. Bio bi jedan dobar prijedlog da nam se izjednači sa gospodarskom komorom, da obrtnici mogu novi otvoriti obrt po identičnim uvjetima, znači da mogu dobiti onu uvjetnu dozvolu na godinu dana dok ne pripreme poslovnu prostoriju za rad. To bi bila jedna velika poticajna priča. U prošlom sazivu vlade to se zanemarivalo iz jednog prostog razloga, jer mi imamo na našem području ogroman broj objekata koji su izgrađeni nelegalno i takvi objekti ne mogu dobiti uporabnu dozvolu za poslovni prostor. To je vrlo teško, a obzirom na novu politiku i novi zakon o neregistriranim djelatnostima, mislim da bi bilo nužno omogućiti obrtnicima da počnu i dati im rok od godinu ili dvije dana da pribave dokumentaciju uz minimalne tehničke uvjete da mogu započeti s radom. Na početku sam pratio dobro što ministar govori i mogu vam kazati sve ono što je govorio je lijepo izvučalo i bio sam sretan. Međutim, ne vidim primjenu toga. Nekako jedan put to stalo na tim riječima, dok u primjeni u praksi ne vidim ništa da se dešava. Pa bi ja baš pitao ministra šta je konkretno napravljeno za
malo i srednje poduzetništvo, jer ja to u svom poslovanju, a ja spadam u srednje poduzetnike, uopće ne osjećam. I ako se ne srede ti odnosi na hrvatskom tržištu, poglavito na hrvatskom tržištu, nemamo mi šta govoriti o stranom tržištu. Jer ako nismo mi jaki u svojoj kući, onda kako ćemo biti jaki vanka? To isto se sa ovim naplatom, da nema plaćanja, da ne bude nelikvidnost ovolika kolika je sada. Međutim, tu se stalo. Govorilo se da će se ići na 60 dana, a opet taj zakon se ne provodi. Poduzeća ne plaćaju, ugovori se ne rade na 60 dana. Tražio sam isto tako ministarstva financija, što nije, ali to isto vezano za gospodina Marasa, jer vezano je za naša poslovanje, sam tražio da se očituje u vezi toga zakona 60 dana, da kaže koja kakva je njegova primjena. Međutim, uopće nisam dobio odgovor, 2 mjeseca od toga. Gost u emisiji Pusti me proć u ovom formatu je ministar poduzetništva i obrta Gordan Maras. Ministre, evo čuli smo Hrvoja Marušića, Davora Karninčića i Miljenka Karduma, predstavnike i obrtnika i poduzetnika i samog poduzetnika, jednog i drugog. Želite li nešto prokomentirati? Pa, želim sadržajne izjave. Želim prokomentirati sve. Kolege su vrlo dobro primijetile probleme koji se dešavaju. Sad ću reći konkretno što smo napravili, jer su pitali. Evo, kada govorimo, i gospodin Marušić i kolega na kraju je spomenuo određena porezna rasterećenja koja su potrebna da se napravi. Cijena rada je preskupa. Mi smo krenuli 2% poena je smanjen zdravstveni doprinos. Tu nećemo stati. Do kraja mandata idemo i plan je do 8%. Jer smo shvatili da je nemoguće konkurirati s takvom cijenom rada, da su plaće male, a da su doprinosi i ono što se plaća državi previsoki. I ne možemo biti konkurentni niti sa okružjem, a sa druge strane ljudi se guše u obvezama i ne mogu to plaćati. Mi ćemo to smanjivati, krenuli smo sa rasterećenjem, tu se spomenulo i parafiskalne namete doprinose i komorske, i vodno, za vodno gospodarstvo, i za šume, i za spomeničku rentu, znači rasterećenja su velika, 3 milijarde kuna na razini godina i to smo krenuli primjenjivati. Što se tiče zakona o neplaćanju, nažalost da, upravo je gospodin, se slabo primjenjuje i mi idemo na novi zakon koji će definirati ne samo koliko vam rok treba dati, koliki je rok da vam netko plati, to je 60 dana, nego šta se i u tim slučajima ako se to ne desi, dešava. Nije bitna samo kazna, nego je bitno natjerati ljude da se pridržavaju tog zakona. I ona poduzeća koja su u problemima ne mogu te probleme generirati godinama i onda još uvlačiti druge u taj lanac neplaćanja. Znači, pripremamo jedan konkretni novi zakon koji će definirati sve stvari oko toga. Što se tiče rokova 45 dana, neće biti samo obveza da vam netko plati robu i uslugu iznimno 60, nego će i država PDV naplaćivati u 45 dana. Mi smo krenuli sa tim rokom, jedan mjesec, svaki mjesec po jedan dan je duži rok i za sljedeće godine ćemo imati obvezu plaćanja PDV-a u 45 dana. To znači da smo napravili mnogo u ovo kratko vrijeme, 60 dana od, ja bih rekao, odnosno sad nije još ni 60 dana od usvajanja proračuna, 45 dana od usvajanja proračuna. Za neke stvari treba malo vremena. Krenuli smo u dobrom smjeru, treba izdržati sva ova rasterećenja, ja bih rekao, proračuna se moraju raditi kako bi se javne financije konsolidirale i taj novac treba usmjeravati u potpore i rasterećenje gospodarstva. Što se obrtnika tiče, apsolutno radimo i na izmjenama zakona o obrtu. Ja vjerujem da će on biti do 6. mjeseca. Ima dosta nelogičnosti, kolega je rekao da primjerice netko u DOO odgovara sa 20.000 kuna, a netko u obrtu sa cijelom svojom imovinom. Privatnom imovinom. Mada bi ja više volio kad bi govorili o tome da se obveze shvaćaju ozbiljno i da ne idemo svjesno kada netko ima DOO u neke dugove dubioze, jer to je prevara. Znači, to nije pitanje nikakvog poslovanja, nego prevara. Ako neko svjesno tako ide prevariti ljude vani, i ja se zalažem za što veću fleksibilizaciju poduzetništva. U slučaju da netko ode u stečaj, da netko zbog objektivnih razloga mora zatvoriti tvrtku, ja sam zato da se njemu da ponovo nova prilika, jer tu ima jako puno kreativnih ljudi i 95% stečajeva
na normalnim tržištima u EU završava zbog objektivnih razloga, ne zbog krađe i muljaže. Nažalost, u Hrvatskoj imamo jako puno negativnih iskustava. Tečaj na zapadu predstavlja jedan time-out koji se onda izađe iz problema i treba, nastavi poslovanje. Niti jedna zemlja se ne može odreći te kreativne, ja bih rekao, mogućnosti tih ljudi, jer tamo ima ljudi zbilja kvalitetnih, pa da im kaže, e, više nećeš nikad se baviti biznisom zato što ti je tvrtka završila u tečaju. Ne, upravo suprotno, njih se motivira da ponovo krenu. I to treba raditi, ali naravno trebamo izbaciti ove anomalije koje su se, nažalost, u Hrvatskoj usadili. Najprije da stečajevi ne traju pod...